Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme pristupe Isusu Ivanovi učenici govoreći: Zašto mi i farizeji postimo, a učenici tvoji ne poste? Na to im Isus reče: Mogu li svatovi tugovati dok je s njima zaručnik? Doći će već dani kad će im se ugrabiti zaručnik i tada će postiti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, kroz korizmu riječ post je jako dominantna. Ako smo dobro pazili na samu pepelnicu kada smo bili na misi, onda smo mogli čuti da na samom ulazu u crkvu imamo mogućnost izabrati, pronaći neku originalnu ili novu ideju kako u ovoj korizmi postiti. No, što bi to bio post? Ko treba postiti? Imamo ljudi koji kažu da bi uvijek trebali postiti. Imamo ljudi koji kažu da post nije potreban. Među različitim komentarima kako postiti ili čega se u korizme odreći, onda imamo oni koji zbilja na to pitanje tragaju za načinom osobnog odricanja, ali imamo i one koji bi htjeli i u tom ozbiljnom pitanju pronaći neku šalu pa otići u skrajnost. Netko bi pred pitanjem kako postiti zbilja pronašao neku mogućnost osobnog pročišćavanja, odricanja, a neko bi možda, želeći biti humorističan, rekao da je najbolje u korizmi odreći se korizme. Jednostavno živjeti kao što inače znamo živjeti, da kad nam je nešto potrebno piti, pijemo, kad nam je nešto potrebno jesti, jedemo, kada nam je nešto potrebno reći lijepo ili ružno, izreći to bez nekog prevelikog razmišljanja. No, današnji evanđelski odlomak, jako kratak, iz početka zbilja postavlja jedno ispravno pitanje. Jer ovdje se ne radi samo o farizejima za koje ćemo često govoriti da oni pretjeruju ili u Isusu gledaju svaku nijansu kako bi ga optužili za dvoličnost. Ovdje imamo pitanje Ivanovih učenika za koje bi mogli prepostaviti, s obzirom da su Ivanovi učenici, a Ivan je bio Isusov preteča, da su to učenici koji žele isti iskreno tragati za Mesijom, tragati za vrijednošću i u tome prepoznati smjer u kojem bi se mogli preporoditi. Zašto dakle farizeji i Ivanovi učenici poste, a učenici Isusovi ne poste? Promatrati pojam posta, da li da bi nešto dobili ili da bi nešto prepustili, dolazimo do različitosti po kojem netko post smatra kaznom ili teškom odredbom, a netko drugi post promatra kao prostor u kojem svojim postom tragam za Gospodinom. I zato Isus lijepo kaže: Mogu li svatovi tugovati dok je s njima zaručnik? Želeći reći, dok su učenici oko Isusa, nemaju potrebe postiti, nego sa zaručnikom u obilju mudrosti, vjere, živjeti, da bi onda potom, kada zaručnik, Mesija, Krist, bude osuđen, da tada poste, ili bolje reći, da tada dođe na naplatu sve ono dobro što su proživljavali, vidjeli i učinili. Mi ćemo često svojom molitvom htjeti nadomjestiti određene nedostatke. Htjeti ćemo, tragajući za vrijednosti, čak i svoje postove staviti kao zalog da bi nam Bog nešto dao. Tu
Tu zaboravljamo da ni molitva, ni post nisu ulog po kojem bi od Boga nešto isprosili, nego i molitva i post su stanje u kojem od udaljenog Gospodina u molitvi i u postu stvaramo prostor Božije prisutnosti, Božije prepoznatljivosti i Božije spontane djelotvornosti. Mi s postom, odričući se nečega što nam služi kao Bog, a to može biti hrana, to može biti piće, to mogu biti neke određene navike, odričući se tog prostora, stvaramo jedan ambijent u kojem spontano želimo reći: sad Gospodine, kad smo očistili mnoge malene bogove u svojem životu, želimo tebi dati taj prostor, da ti svojom prisutnošću kao zaručnik, kao Mesija, kao pomazanik, budeš onaj koji će mene i tebe voditi, koji će svojom riječju nas krijepiti, svojom blizinom stvarati osjećaj sigurnosti. Jednako tako, ako bi s molitvom, pogotovo mnoštvo molitava u kojima želimo tobože stvarati idealno stanje, tada nam Bog kroz tu molitvu ne postaje cilj, nego neko sredstvo po kojem bi mi u Boga toliko uložili, a Bog, ako je Bog i ako je dobar, još više u to pozlatio, stvarali opet neki trgovački odnos. Molitva, brata i sestro, nikako nije odnos po kojem ćemo Boga udobrostiviti. Jer nitko od nas ne može Boga privući koliko Bog svojom željom je uvijek prisutan među nama. I tada nam molitva ne postaje kao način ili metoda pridobivanja ili privlačenja Boga, nego postaje nam sredstvo otkrivanja Božije stalne prisutnosti u kojima život kojeg živimo zbilja s molitvom, zajedništvom s Bogom postaje blagodat, vrijednost i veselje. No, opet ostaje u zraku pitanje, ako možda farizeji pretjeruju, zašto Ivanovi učenici postavljaju pitanje identično farizejima? To je znak, brate i sestro, da učenik, koliko god želio slijediti stope svog učitelja, uvijek ostaje u zaostatku. I u tom zaostatku je potrebno uvijek učiti, raditi, nadopunjavati se. Stoga, ne želeći da netko se osjeća prozvan, što tako često znam spominjati neke naše zablude u već naviknutim i molitvama, i običajima, i postovima, i postavkama, korizma nam treba poslužiti kao vrijeme u kojem, dovodeći sve u pitanje, prepoznajemo poziv Božji za originalnošću, prepoznavanje njegove milosti i potrebe da svojim postom, svojom molitvom slijedim Gospodina u njegovom velikom putu. Mi nemamo tu milost poput apostola koji su bili uz svog zaručnika. Ali zato ovo sakramentalno tajstvo trajne Božje blizine nam je potrebno i naše molitve i našeg posta, kako bi pristupajući toj svetosti sakramenta mogli lakše, jednostavnije prepoznati Božju blizinu i u toj Božjoj blizini sudjelovati. Stoga stanimo i promislimo: jesmo li baš dovoljno upoznali vrijednost posta? Jesmo li baš dovoljno upoznali potpunu vrijednost molitve? Ili se možda tražimo? Ili možda stvaramo neke svoje kompromise po kojem
nije baš potrebno, kako bi netko rekao, uvijek tako moliti, uvijek tako postiti. Moglo bi se, kako možda nekad u svim kompromisima, živjeti opuštenije, lakše, grešnije. S tim kompromisom ne pristupamo bliže učitelju, nego se udaljavamo. A molitva i post nam pomažu pročišćavati takve kompromise i zauzimati pravilne stavove po kojem je Bog taj koji nas pokreće, a mi ga, koliko je moguće, vjerno slijedimo. Tako neka bude. Amen.